Laganini intervju tjedna. S najviše točke u gradu, aktualne teme, analize, vaša mišljenja i komentari. Bez cenzure. Srijedom u 13 sati. Intervju tjedna. Dobar dan i dobrodošli u intervju tjedna kojeg vodi Ana Marija Krvarić. Zašto uvijek na dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje u fokus dođu drugi događaji? Hoće li te tenzije ikada prestati? Je li gledanje utakmica u školama političko iskorištavanje sporta od strane vladajućih? Kako to da HDZ unatoč svim aferama i dalje ima najbolji rejting? Je li nam pandemija covida ostavila sociološke posljedice? Na sva ta pitanja danas nam odgovara sveučilišni profesor i sociolog Renato Matić. Ostanite s nama. Laganini intervju tjedna. Lijepi pozdrav u intervju tjedna. Pozdravljam mog današnjeg gosta, sveučilišnog profesora i sociologa Renata Matića. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam. Iza nas je obljetnica pada Vukovara i Škabrnje. Nekako uvijek na taj dan u fokus dođe nešto drugo. Ovoga puta okretanje leđa u Škabrnji premijeru i potpredsjednici vlade Šimprage iz redova SDSS-a. Jesu li to ponovno neke političke igre, provokacije ili o čemu se radi? A prije svega je tako, nije lijepo kada išta osim sjećanja na žrtve taj dan i te dane zapravo kada se ide isključivo s tom nakanom, nije nekako lijepo da bilo što drugo preuzme glavnu ulogu. A ovako kad se takav slučaj dogodi, onda naravno ona osnova, ono centralno i sve ono što je zapravo konkretno bi taj dan trebalo biti u prvom planu, na neki način gotovo se o tome i ne govori. To je čisto ovako neki općeniti stav. Dakle, političke borbe i poruke i bilo kakve sve ono što na neki način nije vezano za ove komemoriranje i na, dakle, to baš ono jedno dostojanstveno sjećanje žrtava naprosto treba ostaviti za druge dane. Po meni je zapravo ovdje više u pitanju poruka vladi i to od strane stranačkih i nesimpatizera i protivnika, ali sa desne, uvjetno rečeno, strane. Ovdje, evo, jer ja se sjećam recimo prije 2 godine su sasvim onako u puno drugačijoj atmosferi tadašnji potpredsjednik vlade iz redova manjine Boris Milošević i zapravo još uvijek aktualni potpredsjednik vlade Tomo Medved su lijepo obilazili takva mjesta i zapravo nije bilo je uglavnom je bila hvala što se konačno i taj na neki način put ovoga otvorio. Jer kažem, prije 2 godine i prije su se događale takve komemoracije, bilo i prigovora i nekih nabacivanja, međutim nikada baš tako intenzivno baš na taj dan. A kako gledate na dolazak patrijarha Porfirija 16. listopada u Vukovar na dan obljetnice pogibije Blage Zadre? Je li to bila provokacija? Mislim da u nekim normalnim, uvjetno rečeno, okolnostima taj dolazak patrijarha možda ne bi bio ni primijećen, ali s obzirom na nekakav ukupni koncept da vi gotovo nemate dana, a da se nešto o Hrvatskoj u smislu i to sa ono najružnijim mogućim epitetima, dakle ne govori se samo o pojedincima u smislu nekakvog ustaštva, nego se govori doslovce spominje se takozvana dakle oni doslovce možete čuti da se spominje ustaška Hrvatska, da se dakle ne samo ustaška vlada nego ustaška Hrvatska. Znači meni se čini da zapravo u takvom kontekstu to je puno manje slučajno, a puno više se može na neki način promatrati upravo kao neka vrsta poruke. Što znači da te tenzije na relaciji Hrvatska-Srbija neće tako brzo nestati? Te tenzije na ovaj način i ovim tempom i zapravo sa prikrivanjem autora zločina i sa očitom deklarativnom suradnjom u otkrivanju gdje su nestali, odnosno dakle znamo, vrlo je jasno da postoje informacije, ali da ljudi koji to znaju
iz različitih razloga, prije svega dakle ja vjerujem da je strah u pitanju, da ne žele o tome otkrivati informacije, sve dok se sve zapravo dok se ne dogodi da Srbija na neki način prizna gdje se ratovalo. Dakle, nije se ratovalo, nitko nije ratovao na teritoriju ovoga Srbije, drugdje se ratovalo i žrtve su zapravo, najveće žrtve su bile naravno u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, dakle to je bilo od početka. Prema tome, tu ne možemo zapravo očekivati bez te vrste katarze, odnosno priznavanja zločina, a s druge strane da ne govorimo o aktualnom srbijanskom predsjedniku koji na neki način ne želi odustati od one retorike koju je zapravo, s kojom je i došao u Hrvatsku tamo još 91. Dakle onog govora u Glini koji je održao, koji je stvarno dakle u najmanju ruku ratno huškački. I dalje smo u intervjuu tjedna, s nama je sveučilišni profesor i sociolog Renato Matić. Počelo je svjetsko prvenstvo i sada se lome koplja oko gledanja utakmica u kojima igra hrvatska reprezentacija u školama. Kakvog ste vi mišljenja? Kao prvo, to je bura u čaši vode. Ja to tako vidim jer doista ne vidim razlog zašto bi se institucija kao što je ministarstvo na bilo koji način trebala o tome očitovati i davati nekakve naputke. Znači sve se to bez problema može dogovoriti ili ne dogovoriti ili odlučiti na razini samih škola. U vremenu koje se može politički iskoristiti, sve se koristi. Kad imate imalo sumnje, ne treba uopće sumnjati da je to tako. Dakle, stvar je u tome da zapravo i taj politički prostor je toliko napet i toliko intenzivan da je doista zapravo političke odluke još uvijek kao i prije 50-60 godina su dominantne u društvu. Privid oko gledanja nogometa zapravo ima nekakvu drugu društvenu funkciju. Znači sad ste mi odgovorili na moje sljedeće pitanje, je li to političko iskorištavanje sporta od strane vladajućih? Uvijek. Ma ne samo političko iskorištavanje sporta. To je političko iskorištavanje apsolutno svega i svačega što politički može biti iskorišteno. A kad smo kod sporta, kako to da se mi Hrvati uvijek jako vežemo kada igraju reprezentacije, neovisno o kome se sportu radi? Recimo da je to isto jedan oblik, možda bih čak rekao, fame, da baš mi to samo radimo. Radi se to itekako i mislim malo kada danas ipak su dostupne informacije i možete doći u realnom vremenu do svega što se događa u drugim zemljama. Nije to nešto toliko određeno i toliko zapravo rezervirano samo za Hrvatsku. A što se tiče toga okupljanja, dočeka, reprezentacija, mnogi ljudi su tad ko jedno i svi se slažu i doći će i podržati sportaše, ali kad se radi o nekim prosvjedima koji su bitni za njihov život, onda ne dolaze tamo pružiti podršku. Zašto je to tako? Prvo, činjenica je da do sada niti jedan prosvjed u Hrvatskoj, da ne postoji praksa da se putem prosvjeda može promijeniti politička volja. I to je ono što je najtragičnije kod nas. Jer recimo kad se mi usporedimo sa, naravno, teško se uspoređivati sa zemljom koja ima 200 i više godina demokratske tradicije, kao što je primjerice Francuska. Dakle, tamo postoji naprosto naboj i u roku nekoliko doslovce sati se može dogoditi da nekakva strukovna udruga, da nekakav sindikat, ili da nastupi pojedinačno i na ozbiljan način zapravo zaprijeti, odnosno postavi uvjete vladi, a s druge strane može se i dogoditi, kao što smo prije par godina imali slučaj, da zapravo je da je cijela Francuska, da ti žuti prsluci kada su se organizirali, novi premijer, odnosno novi predsjednik je itekako morao
se spustiti iz europskih visina gdje je više i sa svojom voljom i sa voljom drugih bio lansiran trenutno kad je postao predsjednik i lijepo doći, vratiti se kući i rješavati probleme. Mi tu tradiciju nemamo. Dakle, kod nas još uvijek imate tu praksu da kada se ljudi skupe, da se zapravo to okupljanje stavi u nekakav politički kontekst. Ponavljam, od strane vlasti, od strane politike to nije ništa iracionalno s obzirom na njihove ciljeve, ali činjenica da ljudi još uvijek žive u društvu, da ih se u zapravo prilikama u kojima se ljude koji dakle izražavaju bilo kakvo nezadovoljstvo može etiketirati na upravo onaj stari, dakle rekao bih čisti udbaški način kada su se etikete nemilosrdno lijepile na svaku društvenu kritiku i na pokušaj kritike ili čak drugačijeg mišljenja. Mislim da je taj mentalitet još uvijek ostao i očito je da pali. Očito je da zapravo se zapravo puno inicijativa razvodni upravo djelovanjem ovoga politike odozgo. Dakle, tu ima i prljavih igara, ima tu svega, međutim, ponavljam, to nije ništa čudno u političkim okolnostima u kojima doista će politička manipulacija i politika učiniti sve da bi zadržala nekakvu sadašnju ulogu koju još uvijek, ponavljam, ima u hrvatskom društvu. Kako komentirate sukobe na relaciji Banski dvor i Pantovčak, točnije Ministarstvo obrane Pantovčak? Ovaj tjedan prvi put u povijesti hrvatski vojnici su imali 2 ispraćaja. A kao građanin prije svega komentiram da apsolutno da je to neodgovorno prema nama građanima. Dakle, neslaganja u politici i političkim različitim orijentacijama i platformama su nešto što je normalno za politiku, ali ako se želi dobro društvu u kojemu ta politika igra ulogu kao što igra kod nas, to naprosto mi ne bismo trebali gledati. Uopće. Dakle, mislim da je to nešto što više zapravo govori o političkoj nekulturi, ali o toj političkoj apsolutnoj neodgovornosti aktera koji u tome sudjeluju. Svađe, rekao bih tuče, sukobi, to sve treba ostati iza zatvorenih vrata, a pred građane koji su ti dali mandat na bilo koji način, u bilo kojem smislu, bilo ministarskom, bilo premijerskom, bilo predsjedničkom, bilo saborskog zastupnika, u bilo kojem smislu naprosto se izlazi sa nekakvom jedinstvenom ocjenom. Sukobi mogu biti i 5 minuta prije i 5 minuta kasnije, ali iza zatvorenih vrata. A predsjednikov način izražavanja, koliko nam to šteti, jer on ima vrlo često uvredljive izjave u kojima vrijeđa mnoge ljude i radi nam probleme i na međunarodnom planu. Dakle, njegov način izražavanja i činjenica da to još uvijek ostaje na razini ovako individualne ocjene i da i to i dalje traje. Ponavljam, ja bih to stavio u ovaj kontekst. Dakle, to je neodgovorno, to je neozbiljno prema građanima. Sjajno je recimo kad predsjednik ode jednog dana kad se umirovi ili bilo šta pa napiše memoare, knjige i onda bude tamo stvarno svašta. Dakle, bude stvari koje ovdje zapravo nismo ni približno vidjeli u nekim drugim okolnostima i zemljama. Međutim, kažem, dok se obnaša mandat, prije svega treba imati u vidu ko te plaća. Kako komentirate činjenicu da unatoč svim aferama HDZ i dalje najjača stranka, što više rejting im raste prema posljednjim anketama? Tu zapravo gotovo da nemam dvojbe. Međunarodna scena u kojoj aktualni premijer očito ima drugi način postupanja i drugi način igre nego na domaćoj sceni, mislim da zapravo o tome jako govori. A mi itekako, to je sad u ovih par godina i pandemija i zapravo sve ove krize, a s druge strane i te velike vijesti, te toliko milijardi je odlučeno u našu korist. Kažem, mislim da to
da to više u javnosti, više drži vodu i više zapravo ulijeva povjerenja, onda se kaže ajde pusti domaću politiku i onako smo na to navikli. Dakle, mislim da ta igra i to očito prihvaćanje dakle nisam insider, apsolutno dopuštam svakome koji ima više informacija da je tu puno veći autoritet od mene, ali ovako kao gledatelj, kao zapravo netko tko vidi, tko sluša, tko čita, mislim da ta uloga na međunarodnoj sceni, odnosno to snalaženje, očito snalaženje i na neki način dobro kotiranje, mislim da to trenutno više odlučuje nego sve ove gluposti na domaćoj razini. U zadnje 2 godine snašlo nas je puno toga, da se već pitamo ima li tome kraj. Pandemija, potresi, poplave, inflacija, rat u Ukrajini. Kako se mi nosimo sa svime time? Kako je opće stanje društva? To ćemo tek vidjeti. Za sada se nosimo kao živa bića, kao biološka bića koja preživljavaju u različitim okolnostima i u puno gorim. Dakle, preživjeli smo rat, moja generacija je u tome iznijela zapravo tu cijelu, ajmo reći, ratnu krizu, odnosno obranu. S druge strane, svi su građani bili na svoj način uključeni, to nikad ne treba zaboraviti. Dakle, svi kojima je uzdrman ratom svakodnevni život, a koji nisu imali nekakve zle namjere prema Hrvatskoj, su itekako sudjelovali u tome. Svatko na svoj način i izdržali smo. Dakle, sve ovo što se sada događa, naravno s obzirom na odmak od realnosti koja je bila prije, dakle s obzirom na odmak od onih navika koje su bile prilično lagodno postavljene kod većine građana. Dakle, razmak između onoga na što smo navikli par godina prije i ovoga sada je velik. A što se tiče cijepljenja, hoće li od sada za svako cijepljenje nastati bunt kao što je to bilo za vrijeme cijepljenja protiv covida? Vjerojatno, da. Mislim da je tu sad postavljen jedan standard koji nije samo pitanje nekog osobnog stava, nego već dugi niz godina i sa tim demokratskim navikama i sa tom, kako da kažem, ipak demokratskim prostorom i širinom dolazi i do svega što međusobno ni na koji način ne konformira, nego se jako razlikuje. Ono što je bilo zadnjih 2-3 godine prisutno, dakle zašto je puno ljudi koji su se iscijepili, zašto je na neki način postalo skeptično, zato što različite informacije su stizale od strane, uvjetno rečeno, prije svega političkih autoriteta koji su zauzeli ulogu koju bi zapravo isključivo struka trebala zauzimati i znanost. Još jedno pitanje za kraj, mladi i tehnologije. Mladi su im dosta izloženi i podložni, znači podložni su utjecajima sa društvenih mreža, pa rade svašta, na primjer oni TikTok izazovi koji znaju završiti i tragično. Kako tome doskočiti? Vrlo jednostavno, ako postoje društvene mreže, ako postoji protočnost, mora postojati i neka vrsta odgovornosti i neka vrsta kontrole. Ako nekakav sadržaj koji ljude navodi na paranoju, na strahove, na sukobe, ako je govor mržnje, ako je govor koji potiče na nasilje, nije dozvoljen ovako ko komunikaciju oči u oči, zašto bi taj medijski, odnosno taj internetski svemir bio tu zaštićen od toga, odnosno zašto bi vrijedila nekakva posebna pravila. Mislim da je to potpuno krivo shvaćanje slobode riječi. Dakle, sloboda riječi, da, ali u moje ime i sa mojom osobnom odgovornošću za ono što zapravo govorim. Ove različite mogućnosti, a toga imate nepregledno i tome niko nije doskočio, da iza različitih profila se krije možda ista osoba ili
ok, može imati različite profile, ali da se zna koja je to osoba i što ona zapravo govori. Dakle, ako potiče na nasilje, ako potiče na mržnju, ako potiče, ne daj Bože, na samoagresiju, autoagresiju, a toga itekako ima, ako je zapravo taj govor toliko negativan, toliko negativan kakav bi u javnom, odnosno ovom živom prostoru, recimo to tako, o ovome svakodnevnom gdje se mi susrećemo, bio sankcioniran, zašto onda ne bi bio sankcioniran i zapriječen i na ovoj razini? Evo, došli smo do kraja današnjeg intervjua tjedna. Hvala lijepa mom današnjem gostu, sveučilišnom profesoru i sociologu Renatu Matiću. Hvala vama. Vama slušatelji, hvala na pozornosti i ostanite uz Laganini. Laganini intervju tjedna.